U tom kraju kamenjara, nedaleko Vran planine, živio od Božjeg dara Luka, sinak djedovine. Imo malo, ma je sretan, tek mu oči čedo žele. Dani lete, a on sjetan, pokriše ga vlasi bijele. Na koljena žuljnih goli, pred oltarom kleči grca, godinama posti moli, ah da mu je plod od srca. Eto čuda, zdrava, živa, rodila se kćerka mala, s mlijekom majke slatka diva, zapovjedi usisala. Ljubi Boga, domovinu, djevičanstvo čuvaj, cijeni. Cvijet poštenja, krepost spinu, griješnim blagom ne zamijeni. Sretna rasla diva mlada, Grabovčeva bajna vila, usred sela Velegrada, o njoj često priča bila. Molitva ju ocu dala, svetinja se u njoj krije, usta muška uzdisala. Bože dragi,